U nedjelju su u Hrvatskoj održani izbori za vijeća i predstavnike nacionalnih manjina u općinama, gradovima i županijama. Opća je karakteristika slab odaziv birača. Primjerice, za vijeće srpske nacionalne manjine u gradu Zagrebu glasalo je tek 1,2% od registriranih gotovo 20.000 birača, a Milorad Pupovac kao prvi na listi dobio je tek 156 glasova. Puno veći interes za glasanje iskazali su pripadnici romske, albanske te bošnjačke nacionalne manjine. Tako je u gradu Zagrebu od nešto više od 4000 registriranih bošnjačkih birača glasalo njih oko 25%. Najveći broj glasova, 590, dobio je dosadašnji predsjednik Vijeća bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba, Armin Hodžić, koji je gost Newsrooma. Dobrodošli, evo i čestitam na ponovnom izboru u Vijeće. Ovo vam je treći mandat, jel? Da, hvala vam na čestitkama i na pozivu. Iako ste mlad, već ste dugo u politici, već ste 8 godina član vijeća, bili ste svojedobno najmlađi član tog vijeća, pa u proteklom mandatu predsjednik. Što vas motivira na djelovanje u politici i to baš na manjinskom političkom spektru? Pa smatram da je moj nacionalni identitet jedan neizostavan segment mog života i to sam vidio kroz sve etape svog života i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi, kasnije na fakultetu. I postoje mnogi ljudi koji se služe etničkom mimikrijom, dakle u društvu, ali onda sami vide da je to pogrešno. Što bi bila etnička mimikrija? Pa kada se nastojite što asimilirati? Tako je, dakle kada nastojite što manje isticati svoj nacionalni identitet, imate taj nekakav možda mali osjećaj susramlja, imate možda neki, ja to nazivam čak i kompleks od toga što jeste. Ja to nikad nisam imao i uvijek sam isticao tko sam, što sam i kakvi su moji stavovi i pogledi. Naravno, ja sam rođen u gradu Zagrebu, ja sam rođeni Zagrebčanin, evo sad i zasnovao sam i obitelj, moj sin je rođeni Zagrebčanin. Tako da to su neizostavni dijelovi moga života i kažem, taj angažman u bošnjačkoj zajednici u Zagrebu, ali u Hrvatskoj općenito, je bio nekakav prirodni slijed i tok onoga što mene općenito u životu zanima i onoga kako sam se našao u društvu, dakle pohađao sam islamsku gimnaziju i dakle kasnije sam završio magisterij politologije, pa se to sve zajedno objedinilo ovom što radim danas. Koji su vam planovi za treći mandat u vijeću? Očekujete li da opet budete predsjednik s obzirom da ste dobili najviše glasova? I čime se zapravo vijeće bavi? Evo, objasnite široj javnosti. Ja koliko sam vidio, to je uglavnom stvar kulture, povijest, identiteta, nekakve priredbe, publikacije, knjige i slično. Pa otprilike, tako je. Dakle, ova kadrovska pitanja ćemo rješavati na prvoj konstituirajućoj sjednici koja će biti sazvana u roku od 30 dana. Vjerujem da ćemo naći lagano zajednički jezik jer kao što ste i naveli, dakle, svih 25 kandidata sa naše predložene liste i ušlo u vijeće. Tako da... A znači svi su s vaše liste? Da, da. A onda ćete vjerojatno ponovo biti predsjednik. Pa dobro, ja ne bi ovaj... Ali kandidirat ćete se vjerojatno? Pa postupak je takav da dakle između 25 vijećnika se bira predsjednik na prijedlog nekog drugog. Dakle, ja se ne mogu sam predložiti. Međutim, vjerujem da ćemo kad sjednemo svi zajedno, da kada se ohladimo nakon ovih izbora i kampanje, lako naći zajednički jezik oko tih kadrovskih pitanja. Ono što bih htio istaknuti je, nažalost, da i ovaj put izostala bilo kakva informativna kampanja u ovim izborima. Kada kažem informativna kampanja, ne mislim na kampanju nas koji smo aktivni sudionici ovih izbora, jer naša sredstva i mogućnosti su ograničene. I ta naša kampanja je u principu promidžbena. Mislim na kampanju... Tko je trebao? Ministarstvo, javna televizija, tko? Pa svi koji mogu. Dakle, vi ste naveli neke od institucija, vjerojatno ih postoji još, ali ja sam, evo, kao što ste naveli, treći put sudionik ovih izbora i treći put vidim istu stvar. Ljudi niti znaju da su ovi izbori, niti znaju tko ima pravo glasa, niti gdje se glasa. Dakle, biračka mjesta nisu kao recimo na parlamentarnim izborima. Za Bošnjake u gradu Zagrebu svega 11 biračkih mjesta imate za cijeli Zagreb, što je više nego prošli put, ali i dalje možda nedovoljno. Pa tako čovjek iz Brezovice glasa recimo u Zaprođu. Naravno da je teško očekivati da će neko zbog takve razne izbora za koje ni ne zna potegnuti do Zaprođa da bi obavio glasanje. Imamo još jedan problem da su ovo jedni, ajmo reći, posebni izbori gdje vi imate jedan glasački listić, evo kod nas sad bilo 74 kandidata, vi zaokružujete 25. To je što bi mi Bosanci rekli bosanski lonac. Dakle, jako teško se snaći
na tom glasačkom listiću. Tako da puno bi bilo bolje da je, i zato je ovako slab odaziv. Jer ja sam na dan izbora zaprimao pitanja ljudi, a kakvi su to sad izbori, šta se to dešava, jer su negdje čuli na radiju, održavaju se neki izbori za manjine, a oni su pripadnici manjina, pa kako to da oni nisu obavljeni? Ali moraju baš zaokružiti 25, može li neko ne zaokružiti moraju. Samo 5? Naravno da može. Pitno je da zaokruži više, onaj nevažeći listić, može da zaokružiti jednoga. Ali kako onda komentirate u usporedbi s nekim drugim manjinama, pa možemo reći solidan odaziv Bošnjaka, oko četvrtine od upisanih 4000 izašlo je glas, ali evo mogli ste čuti, srpska manjina odaziv 1,2%. Pa, dakle, srpska manjina imala samo jednu listu, pa onda tu je konkurencija, znači kad nemate konkurenciju, onda se odmah ohladite od angažmana, jer ste već prečki izabrani samim činom kandidature. Kod Bošnjaka se probudila jedna potpuno nova energija. Ja vidim jedan inat koji se probudio iz razloga tog što mi od 2015. godine nemamo svog zastupnika u Hrvatskom saboru. Zbog svega ovoga što se dešava i u Bosni i Hercegovini i izvan Bosne i Hercegovine, i vidim u principu jednu visoku motiviranost ljudi da izlaze na izbore, što ovo pokazuje. Dakle, pazite, ja sam dobio 590 glasova. Međutim, i konkurencija je dobila neki 400 glasova. Dakle, izlaznost je preko 1000, oko 1070 birača. To je ogroman broj. Nikada u povijesti, ni toliko, niti za Hrvatski sabor, nije Bošnjaka izašlo u gradu Zagrebu. Tako da ono što... kažete inat, jer već 8 godina Bošnjaci nemaju zastupnika u saboru, pa mislim, nisu li oni sami za to krivi? Jednim dijelom, vjerovatno jesu, jer, evo, odnosno njihovi predstavnici, ali drugim dijelom nisu. Zašto? Zato što dijele svoju izbornu jedinicu sa 4 druge manjine, tako koje nisu početka, male. Tako je od početka, od su ustrojeni izbori za jesu. Manjinske zastupnike. Jesu. I dopustite da završim. Dakle, onda imate još drugi dio problema u kojem polovina Bošnjaka u Republici Hrvatskoj nije izjašnjena u biračkom popisu kao Bošnjaci. Na proteklom popisu stanovništva imate 24.000 Bošnjaka u cijeloj Hrvatskoj. A znate koliko je u popisu birača? 13.500. Dakle, tu ne uzimamo one ljude koji još žive u dijaspori, recimo u Bosni i Hercegovini, pa imaju dvoje. Zašto nisu u popisu birača, sad mi nije jasno, ako su u popisu stanovništva? A to i mi često pitamo. Jel se zato oni što... sami trebaju izjasniti ili kako? Dakle, popis stanovništva nije povezan sa popisom birača. To su dva odvojena podatka, zapis. Odnosno da, ovo je baš neobičan podatak. Da. Mislim, na temelju čega se onda sastavljaju popisi birača, ako ne na popisu stanovništva? Pa evo, mi to ne znamo. Evidencije neke u MUP-u ili što? Obično je to tako. Da. Međutim, pazite, u gradu Zagrebu imate u ovom momentu 4400 Bošnjaka u registru birača i 5000 muslimana s velikim. Primjera radi, u cijeloj Hrvatskoj... Da, ali oni su se tako izjasnili. Ne, ne, ne može država drugčije tretirati. Ne, ne, ovo želim tretirati. Reći. Nisu, nisu. 3900 ljudi je u cijeloj Hrvatskoj se na popisu stanovništva prošle godine izjasnilo kao muslimani s velikim i to je njihovo pravo. Mi ne zadiremo u to. Ali samo 5000 u ovom momentu ih je u gradu Zagrebu, bez Istre, bez Rijeke, bez Gunje, bez Dubrovnika i tako dalje. Dakle, mi o tome cijelo vrijeme govorimo. Htio bih pohvaliti jedan aspekt da je Ministarstvo uprave usvojilo tu jednu našu inicijativu da se digitalizira taj postupak. Dakle, sad možete putem sustava e-građani se izjasniti, tu doista jako jednostavno, jako brzo ide i to je jedan veliki plus. Ali mi i dalje imamo ovaj problem. Pazite, u gradu Zagrebu, ako se želite izjasniti u popis birača, vi morate ići na Trg Francuske Republike. Pa makar živjeli u Sesvetama, u Dubravi, na Pešćenici, nebitno gdje. I ti ljudi rade recimo od 8 do 4 i naravno da je jako malo ljudi se može uopće prilagoditi takvom rasporedu da bi obavilo to preizjašnjavanje ako ne mogu putem ovog sustava i građani. Tako da to su splet tih problema je rezultiralo time da mi nemamo Bošnjaka u Hrvatskom saboru. Uzmite ovaj podatak. Koliko ste zadovoljni načinom na koji potrebe, interese Bošnjaka zastupa, evo, gospođa Ermina Lekaj Prljeskaj, koja je predstavnica i vaše, dakle, i vaša zastupnica zastupa Albance, Bošnjake, Crnogorce, Makedonce, pa dakle, samim time i vas. Pa ona nas uopće ne zastupa. Pa jeste, ona, recimo, sve svoje objave objavljuje na albanskom jeziku. Mm-hmm. Ja taj jezik ne razumijem. Nemam ništa protiv njega, da me ne shvatite krivo. Ali, znači, većina pripadnika koje ona zastupa ne razumije jezik kojim se ona služi. Ona u tome ne vidi problem, ona to već radi 9. godinu. Nikada se nije dogodilo da se pozvala niti na bilo kakav sastanak, ona jedino se bavi time da unosi razdor među nas. Dakle, pokušava kadrovirati među nama, evo to radi u ovom momentu kad mi sad razgovaramo,
pokušava bacati neke kosti i tako dalje. Nažalost, protekli nekoliko godina dešavalo se to da su neki pripadnici naši i hvatali se na to. Ali ta njezina, kako bi rekao, poluga slabi. Jer možete to napraviti jednom, dva puta, ali treći put već će ljudi to prokužiti. I ja bi ovo istaknuo. Ja mislim da ona ne zastupa niti Albance, jer ona se bavi jedino međudržavnim odnosima. Dakle, ja mislim da ona ne razumije uopće svoju poziciju. Ona se meni više ponaša kao neka veleposlanica nego kao saborska zastupnica. Dakle, ona se samo bavi međudržavnim odnosima, a ne bavi se ljudima za što je izabrana, koji žive u Hrvatskoj i ne rješava njihove probleme. Iduće godine su izbori za Hrvatski sabor. Tražili ste zapravo zasebnu izbornu jedinicu za Bošnjake kao što imaju Srbi, ali očito do toga neće doći, jer se ne najavljuju takve izmjene izbornih jedinica nego ovih 10. Što ćete poduzeti? Hoćete se ponovo kandidirati? Hoćete pokušati možda se dogovoriti da nemate toliko raspršenih glasova pa stati za jednog kandidata? Pa nekoliko je tu, dakle, stvari. Ovi izbori su pokazali da unatoč broju kandidata se može pobijediti. I to na način koji smo mi pobijedili. Dobiti svi 25 mandata, imati 200 glasova razlike od konkurencije. Međutim, naravno, parlamentarni izbori su nešto drugo. Šemso Tanković isto tako imao 6 protukandidata, ali što je bila razlika? On je dobio 2500 glasova. Nedžad Hodžić je isto tako imao 9 protukandidata, ali je dobio 1700 glasova. Dakle, nije poanta koliko je protukandidata, već koliko najjači kandidat donosi glasova. Kad je riječ o mojoj kandidaturi, dakle, mislim da su ovi izbori sada pokazali da očigledno imam veliku podršku Bošnjaka, dobio sam 60%. Barem u Zagrebu sigurno, da. Dakle, a Zagreb je polovina birača kada govorimo o Bošnjacima u Hrvatskoj. Dakle, 60% ljudi koji su izašli na biralište, što znači da je i konkurencija glasala u nekoj mjeri njihovi birači za mene. Međutim, ne zanosim se time, još je puno posla pred nama i htio bih iskoristiti upravo ovaj naš razgovor da se i zahvalim svima koji su i meni i mojoj listi ukazali povjerenje, ali i da pozovem one koji nisu glasali za nas ili one koji su bili na nekim konkurentskim listama, da sjedemo, da razgovaramo i da radimo u interesu naše nacionalne manjine, ne samo zbog Hrvatskog sabora, već radi budućnosti naše djece i radi onoga što će biti naš legacy kada jednog dana više ne budemo u vijeću. Kakav je položaj Bošnjaka u Zagrebu? Razlikuju li se njihovi problemi od problema većinskog stanovništva? Kako surađujete s gradonačelnikom Tomaševićem? Pa, teško je govoriti o problemima. Ovo, kao što ste rekli, dakle, svi problemi Zagrebčana općenito su problemi Bošnjaka u Zagrebu, da se razumijemo. Mi imamo jedan fantastično uređenje, ovo doista moram istaknuti, u gradu Zagrebu, kad je riječ o suradnji vijeća i grada Zagreba. Dakle, tu je ta situacija dovedena do perfekcionizma i što se tiče odnosa sa nadležnim institucijama, rješavanja problema financija i svega drugoga. Kada je riječ o gospodinu Tomaševiću, kada je bio tek izabran, naravno da je tu bilo puno nekakvih stvari, recimo kasnile su ta neke uobičajene proceduralne stvari. Sada je to sve došlo na svoje. Ta suradnja je izuzetno korektna. Voljeli bismo da možda nekada pronađe slobodnog vremena da i posjeti neka od naših događanja koja su bitna, recimo poput konvoja za Srebrenicu ili poput dana bosansko-hercegovačke kulture, ili doista nudimo Bogat. Nije još bio na tim manifestacijama. Pa nije, nadamo se da će pronaći nekad vremena. To je jedino jedna od stvari koju bi istaknuo, a sve ostalo u ovom momentu je na visokoj razini. No, vidio sam vijest da se mjesni odbor Borovija protivi izgradnji srednje škole u sklopu islamskog centra. To nije zaustavljeno, ali će na kraju, dakle, gradske vlasti morati donijeti odluku. Ali kako komentirate da se sad, da je došlo do takvog protivljenja, s obzirom da škola tamo već postoji, ako se ne varam? Pa postoji. Postoji na kraju krajeva džamija koja je vjerski objekt. Dakle, škola nije vjerski objekt. I mislim da je suludo uopće da nekome padne na pamet da blokira nešto što će biti na dobrobit svih građana grada Zagreba, jer u islamsku gimnaziju se ne upisuju samo muslimani, već i djeca drugih vjera, drugih nacionalnosti. I mislim da u principu se radi o tome da neko u tom mjesnom odboru sebi želi malo dići rejting, zaraditi nekakvu malo veću podršku među biračima, jer
primijetio sam dakle, da je tamo na vlasti neka skupina ljudi koji uopće nemaju dodira sa nekakvom ozbiljnijom politikom i vjerujem da se o tome radi. Međutim, nema potrebe davati veliku pažnju takvim stvarima. Mislim da treba spustiti loptu na zemlju, posebno iz razloga na tom mjestu postoji džamija već zadnjih 30 godina koja je mjesto okupljanja ne samo muslimana, već tamo ljudi dolaze i koji želi pojest dobre ćevape i koji želi se upoznati sa našom kulturom i tradicijom i običajima. Prema tome vjerujem da će se to u vrlo kratkom roku riješiti. Bili ste član stranke Demokratske akcije Hrvatske, pa ste onda imali spor oko toga. Vi ste tvrdili da ste predsjednik, drugi predsjednik je tvrdio da on. Na kraju, što je s tim? Jeste i dalje član stranke ili? Nisam, dakle, za mene je ta priča završila prije 3 godine. To je ostalo znači, iza mene. Znači, sad niste član jedne stranke? Ne, nisam više član niti jedne stranke, niti mislim da ću ikada biti. Pitam vas to, jer ste bili jedno vrijeme u dobrim odnosima sa SDA u BiH, pa kako gledate na formiranje vlade federacije bez SDA? Smatrate li vi kao neki da bi sad Trojka i HDZ mogli popraviti te narušene odnose Bošnjaka i Hrvata, ili smatrate, kao što iz SDA ističu, zapravo da se radi na neku štetu Bošnjaka? Pa sami način formiranja vlade je bez presedana, to vjerujem da ste i sami vidjeli. I to nema nikakve veze s SDA. Za SDA mislim da će biti korisno da bude jedno vrijeme u opoziciji, da bi možda pročitila malo svoje kadrove, da bi iznjedrila neke nove politike, da bi, dakle, za svaku političku stranku dobro dođe malo predaha, jel? Uh-huh. Pa vidjeli ste da je tako na kraju kraja bilo i sa HDZ-om ovdje u Hrvatskoj. Međutim, imamo jedan drugi aspekt priče, a ta je praktički nametanje vlade. Dakle, meni je žao što se Bošnjaci i Hrvati nisu dogovorili oko izbornog zakona i oko uređenja, pa da su to sami riješili, pa možda čak i uz neki referendum koji ali bi potvrdio. Išlo ni do izbora. Nije išlo, ali zato kažem da mi je žao. Da. Ali na ovaj način da gospodin Schmidt nameće vladu i to praktički na nekim privremenim odlukama koje neće važiti za 4 godine kako se ne bi HDZ doveo u situaciju da ne bude u vlasti, mislim da je to apsurdno i da ne postoji u svijetu, ovo je važno reći, da ne postoji u svijetu ovako uređenje u kojem jedan čovjek koji nema nikakav legitimitet može praktički donijeti odluku kakvu god želi. On je u izbornoj noći donio odluku po kojoj je promijenio izborna pravila. Sad zamislite da smo mi u nedjelju dobili... To je Daytonska BiH koja ima visokog predstavnika. Naravno, i to godinama govorimo da je takvo uređenje loše. Hvala vam, gospodine Hođiću, na gostovanju. Hvala vam.